Razvoj bespilotnih letjelica jedan je od najzanimljivijih područja robotike. U tome sudjeluju hrvatske institucije i hrvatska poduzeća. U razvoju projekata bespilotnih letjelica najvažnija je što preciznija tehnika upravljanja. U tom području prednjači laboratorij za robotiku Zagrebačkog fakulteta za elektrotehniku i računarstvo. Larcis je odnedavno uključen i u međunarodni projekt razvoja tehnologije upravljanja bespilotnim letjelicama, koji se financira iz EU fondova. Cilj četverogodišnjeg projekta nazvanog SafeMobile i vrijednog preko 6 milijuna eura je razviti algoritme upravljanja većim brojem letjelica. Što znači da je zapravo cilj osigurati optimalne uvjete za slijetanje takvih letjelica na mobilne platforme u izuzetno teškim vremenskim uvjetima, kada je zapravo jedan takav manevar je vrlo opasan po ljude. Uz laboratorij za robotiku, SafeMobile konzorcij okuplja velike europske tvrtke i istraživačke ustanove, a koordinator je Španjolska svemirska agencija. FERov laboratorij će u projektu voditi razvoj algoritama za upravljanje velikim brojem vozila i procjene njihovog položaja u prostoru. U projekt su došli po pozivu, temeljem mnogih istraživačkih projekata u suradnji s domaćom i stranom industrijom. Recimo, to je upravljanje valjačkim stanom u TLM-u u Šibeniku, koji je bio jedan vrlo složen projekt kojeg smo završili u razmjerno kratkom vremenu i gdje je puštanje u pogon cijelog novog sustava upravljanja trajalo svega 3 dana. Zatim imali smo upravljanje strojem za proizvodnju papira, što je jedan zapravo isto izuzetno složen sustav, kojeg smo radili za stranog partnera. Jedan od najpoznatijih projekata iz robotike u kojem je Larcis sudjelovao je robot za hidrodinamičku obradu betonskih i metalnih površina, koji je stigao do komercijalne faze. Projekt je to tvrtke Inteco, s kojom će se suradnja sigurno i nastaviti na novim projektima iz područja robotike, posebice videonadzora. To su neki sofisticirani sustavi koji se iskreno rečeno primjenjuju u specijalnim okruženjima, teškim sredinama, zahtjevnim i tako dalje. Prema tome, tu je potreban zbiljem jedan studiozan pristup tim rješenjima, zašto mislim da Larix ima i potencijale i ima jedno dobro okruženje, počevši od razumijevanja samog fakulteta, potrebe za ovom suradnjom, pa do ljudi koji rade na sveučilištu. U industriji je rašireno mišljenje da je suradnja sa akademskom zajednicom vrlo teško ostvariva, jer ljudi na fakultetima nemaju osjećaj što industriji treba. Međutim, akademska zajednica svakako može pomoći u složenim projektima koji donose novu vrijednost. Industrija ne može platiti skupi razvoj i ona ne može čekati dugo na rezultate takvog razvoja. Prema tome, ako se akademska zajednica postavi na takav način, ili bolje rečeno, mi smo se postavili na takav način, mi smo nastojali inicirati što složenije projekte u kojima mi možemo pokazati da možemo itekako biti korisni industriji. U laboratoriju za robotiku tako se sada razvijaju roboti za gašenje požara i bespilotni cepelini, ali najzanimljiviji je vjerojatno robotički alkar koji bi trebao biti spreman za proslavu 300. obljetnice Sinjske alke 2015. godine.